zatvorenom dijelu sjednice vlade, smijenjen šef HROTE-a, kako gledate na cijelu situaciju, zbog čega je to? Pa mislim, postoje po nama dva moguća razloga. Jedan je da se naprosto radi o osveti radi toga što je šef HROTE-a najotvorenije, najtransparentnije svjedočio o tome što se događalo u aferi Plin za cent i jasno je rekao tko je koliko i za koliko kupovao plina. Dakle, moguće da je to osveta njemu i jasna poruka svima onima koji bi eventualno, ne daj Bože, u nekoj drugoj situaciji također tako transparentno i otvoreno svjedočili. A moguće je da se radi o tome da šef hep-a Barbarić ne pristaje na to da samo njegova glava odleti, pa da je ovo glava koja ide skupa s njima. Ako je to tako, onda će se to vidjeti kroz par dana ukoliko dođe do smjene Barbarića, koju evo čekamo već mjesecima i zazivamo. Možda je premijer shvatio da je vrijeme i za to. Mislite da je to realno? Što me pitate? Mislite da je to realno? Pa mislim, meni se čini da je ova prva realnija, ali vidjet ćemo kroz par dana šta će se s ovim dogoditi. Mislim, inače, da je bitno, jučer smo puno pričali o USKOK-u i o tome kako se nitko nije javio na natječaj, pokazati ovaj primjer, mislim da je tu sve jasno. Dakle, kao što vidite, pravobraniteljice, recimo, koje upozoravaju na probleme u svojim resorima, nikad ne budu reizabrane. Predsjednice povjerenstva za sukob interesa ne budu reizabrane. Šefica USKOK-a je smijenjena radi pogreške njenog vozača. Sad vidimo da je jedini koji je otvoreno svjedočio i zaista odgovarao na pitanja na saborskom odboru također smijenjen. I onda se pitamo zašto nam se nitko ne javlja na natječaj za čelna mjesta najvažnijih institucija. Možete samo komentirati kratko vaš pogled na eventualni povratak Karamarka? Samo ću reći, čekaju nas uzbudljiva predizborna vremena. Follow.